drago što je na kraju uspješno postavljena izložba o, mogu reći, najvrijednijem artefaktu riječke primijenjene umjetnosti i zahvaljujući pogotovo ovo su inače naša dva člana Primorskog Hrvata, jedan i drugi su članovi Primorskog Hrvata, jako to skromno prešućuju. Primorski Hrvat je udruga koja postoji 2 godine, ali ja se nadam da ste uspjeli primijetiti naš rad. Jedan od naših ciljeva je da Rijeka dobije svoj mini muzej kuću Morčića u kojem će se Morčić i dalje raditi da vještina koju Antoni John posjeduje, drevna riječka vještina izrade Morčića po staroj tehnologiji i dalje živi, jer sadašnjost je ono što mi nasljeđujemo i idemo sad naslijeđeni prema budućnosti. Eto, toliko od mene. Nadam se da ćete svi uživati u Primorski Hrvati i njegove baštine kao što mi to radimo. Hvala.